Vita nostra brevis est, brevi finite tum. Vita nostra brevis est, brevi finite tum. Veritas velociter, rapidos ad occider, nemini vacet. Benedetto Croce u svojoj čuvenoj estetici postavlja vječno pitanje što je istina i što je umjetnost? Jesu li oni u misli ili osjećaju u onome što se zove filozofija ili u onome što se zove umjetnost? Čovjek dolazi do saznanja preko vlastitog intelekta ili preko fantazije. Po tome su saznanja logična ili intuitivna. Croce kaže da je intuicija slijepa, a intelekt je ono što joj otvara oči. Mnogi estetičari su dokazivali da je umjetnost intuicija. Ako se smatra da tako jest, da umjetnost i može biti intuicija, sigurno je da svaka intuicija nije umjetnost. Intuicija se razlikuje od intelektualnih saznanja. Tako nastaje mišljenje da umjetnost nije saznanje, da umjetnost ne prikazuje istinu, već da nastaje iz osjećaja. Ipak, kako osjećajima oduzeti saznanja, oduzeti percepciju? Znači da se na putu k razumijevanju umjetnosti ne može eliminirati ni intuicija, ni intelekt. Ono što likovnog umjetnika i razlikuje od običnog promatrača svijeta je mogućnost prelaska puta od instinktivne percepcije do intuitivne ekspresije. Promatrač s lakoćom dolazi do viđanja cjeline prepune raznolikosti, ali ta se cjelina rasplinje onog trenutka kad je promatrač pokuša objediniti. To uspijeva samo onome tko posjeduje umjetničku snagu. Likovni umjetnik okom vidi ono što drugi samo osjećaju, ono što drugi očima gleda, a ne vidi. Često se ima prilike čuti kako ljudi kažu da u sebi imaju velike i zanimljive misli, a ili ih ne mogu izraziti. Oni u stvari nemaju takve misle, jer da ih imaju, imali bi način da ih izraze. Potrebno je odreći se podrške likovnom analfabetizmu. Odreći se podrške lošoj umjetnosti nastalo iz neznanja. Dotvorno veličanje lošeg likovnog rada vodi njegovoj dominaciji. Nedovoljno likovno obrazovan promatraš samovjereno izgovara: ovo mi se sviđa ili ovo mi se ne sviđa. A likovni se stvaratelji nerijetko povode za takvim ukusima i opterećuju umjetnost onim što ona nije. Prvi imaju pravo na neznanje, a ovi drugi to pravo nemaju. Potrebno je imati hrabrosti za vjernost vlastitoj likovnoj spoznaji i nedurnutoj estetici. Proces je to neprekidne unutarnje borbe, nepopuštanja, neodustajanja. Likovni rad zna biti težak, umjetnički zanos i samouvjernost u moćni postrekači, ali dvojba i bljesak sumnje su svjetlo intelekta, jer uz rad umijeće i Bogom dani likovni dar, intelekt je čuvar smisla. Čovjek je jedino biće koje poima i stvara umjetnost, ali umjetnost nije nastala s nastavkom čovjeka, umjetnost je nastala u trenutku kad je čovjek sebe osjetio čovjekom. Tako umjetnosti ne prijeti kraj pred apokaliptičnim smakom svijeta, već pred prijetnjom dehumanizacije, odustanjem čovjeka od čovjeka, odustanjem čovjeka od prirode, ali i odustanjem čovjeka od estetike. Svaka umjetnost pripada svom vremenu, dijelo renesansnog likovnog stila pripada renesansi, nikako 21. stoljeću. Od prvobitne umjetnosti likovne epohe su se nadovezivale jedna na drugi. Glavna i neprekinuta poveznica bila je i jest estetika. U radu svakog likovnog umjetnika prepoznaje se njegova akademija, škola koja mu je dala znanje, umijeće i usadila likovnu estetiku. Tragati, propitivati, raditi i pripadati svojoj akademskoj školi zadaća je svih kipara i kiparica, grafičara i grafičarki, slikarica i slikara. Drage diplomantice i diplomanti, budite hrabri u budućem životu i likovnom radu, a akademiju nosite u srcu ponosno kao zastavu.
Gospodo kandidati, budući ste na Akademiji likovne umjetnosti i sveučilišta u Mostaru valjano savladali zakon o propisanim studiji i položili sve ispite, ništa ne priječi da vam se svečano predaju diplome o dostignutom akademskom nazivu. Ipak prije se morate obavezati svečanom prisegom. Prvo da ćete s dužnim poštovanjem govoriti o sveučilištu u Mostaru i čuvati vjernost temeljnim načelima umjetnosti i znanosti. Zatim da ćete se sa svekolikom marljivošću založiti kako bi znanje stečeno na Akademiji likovne umjetnosti sveučilišta u Mostaru, a učenje i iskustvo prošireno, dalo osnovicu za snažan napredak te je pridonijelo boljim uvjetima života našeg naroda. Prisežete li kandidati? Odgovaraju prisežem. U ime Akademije likovne umjetnosti sveučilišta u Mostaru primam vašu prisegu i smatram je valjanom. Sveučilište u Mostaru uručuje vam diplome o valjanom završenom studiju, potvrđuje sva dužna prava i proglašava ih potvrđenima. Ugledom sveučilišta gospodi kandidatima dodjeljujemo akademski naziv te javno proglašavamo sva prava koja vam pripadaju. Časni i veleučeni profesorski izbore sveučilišta u Mostaru, poštovani i dragi diplomanti, primite i na moje iskrene čestitke u ime našeg Franjevačkog samostana, u ime naše Franjevačke galerije, s kojom osjećamo s vama jednu posebnu povezanost. Povijest nas je povezala na razne načine i tražimo načina da i u toj povezanosti ostanemo. Vjekovna metafizička čežnja čovjekova počela se izražavati i u likovnoj umjetnosti. Možemo reći od Altamire do Širokoga brijega, čovjek crtom oblikom, prostorom i volumenom izražava svoja unutarnja prebiranja. Kako svoje zahvalnosti, tako svoje kritike, tako izražava svoju memoriju, bilo osobnu, bilo kolektivnu memoriju ili memoriju jednoga naroda. Likovnjaci su nam uvijek potrebni. Likovna umjetnost, dok se stvara, bit će podložna i kritici. Ali vi ste položili i diplomirali likovni jezik. To su vaši profesori prepoznali. Želim vam uspjeh u vašem radu, da i šira javnost znadne i umije pročitati vaš likovni jezik, koji ćete rasvjetljavati svakodnevnicu u kojoj se suvremeni čovjek nalazi. Isto tako, potičem vas da sudjelujete u promoviranju naše zavičajne povijesti, da sudjelujete u natječajima koje organizira naša viceposlatura Fra Leo Petrović i 65-orica Subraće, gdje je jedna neiscrpna inspiracija, jedna teška povijest koja može tako poslužiti vama umjetnicima da izrazite svoje osjećaje na tu određenu temu koja je vrlo draga našem narodu, a i nosi teška i određena sjećanja i osjećaje budi razne unutar svakoga pojedinoga. Pa isto tako da ne smijem smetnuti napomenuti našega velikana Fra Didaka Buntića, koji isto tako može biti velika inspiracija u vašemu budućem radu, a to s namjerom govorim jer ćete na takav način biti vrlo lako primljeni od šire javnosti, posebno ovo ovdje mjesta gdje se sada nalazite, mjesta gdje ste ostavili dio svoje mladosti, mjesta gdje ste proživljavali i svoje inspiracije, svoje dane suhoće,
svoje dane kada niste ni stigli izraziti svoje osjećaje što je vaša umjetnička duša osjetila. Zahvaljujem se i dekanu profesoru Skoki na pozivu, što nas je pozvao da budemo danas ovdje s vama, da uveličamo ovu svečanost, da budemo blizu vama, vašem životnom uspjehu, da osjetite podršku, onu nutarnju koju čovjek u sebi osjeća, kako težnja za likovnošću, tako je u svakom od nas negdje tinja težnja za nekom vjerom, za religioznim izražavanjem i za smislom na kraju ovoga svijeta, što ćete vi direktnije ispitivati kroz likovnu umjetnost, neki kroz religioznost i tako dalje. I na kraju bih samo rekao ovim činom i završetkom moga govora da je ova diplomatska izložba i otvorena. Hvala.